Mi smo poslali jednu vrlo pravnički zasnovanu odluku i odgovor na sve ono što dolazi od visokog predstavnika. A od njega dolaze samo prijetnje, samo sila, sve ono što je suprotno konceptu visokog predstavnika kako je on bio predviđen u Dayton. On je trebao da razgovara sa stranama, potpisnicama, da zagovara mirna rješenja, da se susreće sa udruženjima, civilnim fondacijama i tako dalje. Sve je to stavljeno ad acta i samo je na agendi nametanje sila. E sad, ako je tako, onda će iz Republike Srpske da stigne odgovor. Ali opet kažem, odgovor vrlo pravnički utemeljen, vrlo pedantan i jasan. On se toga vjerovatno prepao i zato nije ni došao.